pa prelijep osjećaj je bio, stvarno turnir je protekao najbolje i redu i baš je prelijepo bilo. Osvojili smo ovo prvo mjesto baš dominantno i srećan sam što smo osvojili prvo mjesto. Znači, bilo nam predivno na ovom turniru, zadovoljni smo što smo osvojili. Nismo primili puno golova, a dobre su ekipe bile. Čestitke svim učesnicima. Nismo se pripremali, bili smo spremni za ovaj turnir. I to je to.